Unatoč obilnoj kiši, vatrogasci i ostale hitne službe Zagrebačke županije održale su terensko-pokaznu vježbu operativnih snaga sustava civilne zaštite na prostoru nekadašnje vojarne u Samoboru. Osim gašenja požara, pokazali su kako izgleda i spašavanje unesrećenih osoba iz ruševnog objekta, potraga za nestalima i evakuacija dječjeg vrtića. Na neki način smo usmjeravali tok ove vježbe i da bi na neki način uvježbali postrojbe, što je glavna zadaća, i da bi javnosti i građanstvu pokazali s kakvom opremom raspolažemo i što smo u mogućnosti napraviti ako nas u budućnosti, ne daj Bože, zadese takve ugroze. To nam samo znači da u ovakvim stvarnim situacijama ćemo sudjelovati upravo u takvoj jednoj sinergiji svih operativnih snaga kojima raspolažemo na razini naše države.